Što je veza između testosterona i jakni? Na naše tijelo utječu mnogi čimbenici. Faktori okoliša utječu na njih, kao i hrana i higijena, ali glavni utjecaj koji ima veliku ulogu u promjeni našeg tijela dolazi iznutra. Tijelo se prilagođava okolini i promjenjivim uvjetima unutar i izvan krutog održavanja homeostaze. Da bi se održala ta ravnoteža, funkcija Naše tijelo djeluje na zamršene mreže uzroka i posljedica koje izazivaju hormoni, zbog čega se testosteron i ne mogu povezati zajedno. Hormoni su kemijski glasnici koji utječu na tijelesne funkcije. Postoje mnogi hormoni koji djeluju u našem tijelu, s različitim ulogama u održavanju homeostaze. Većina njih je neophodna za održavanje zdravlja, ali neki pokreću fizičke promjene koje mogu biti problematične u staranju. Tijekom adolescencije, porast muških i ženskih reproduktivnih hormona pokreće te promjene. Estrogen i progesteron su dva ženska hormona odgovorna za ženske spolne karakteristike koje se manifestiraju tijekom puberteta. S druge strane, porast muškog hormona, testosterona, androgena, pretvara dječake u muškarce. Testosteron je rekao da uzrokuje proizvodnju acne. Prisutna je i u muškom i ženskom tijelu, ali žene obično imaju nisku razinu testosterona. Povezana s testosterona jak nije problem za djevojčice i dječake, ali dječaci doživljavaju najgore učinke hormona. Dugo se raspravljalo o visokim razinama pojave testosterona jakni. Postoje razumne obrane koje dokazuju vezu testosterona i akni u medicinskom području. Sebum je masna tvar koja održava naše tijelo dovoljno hidratizirano. Visoke razine testosterona mogu uzrokovati prekomjernu proizvodnju sebu malojnim žlijezdama. Kad seba baceo u žlijezda, obično poznata kao žlijezda znoj, ide u užurbano, zarobljeni sebum akumulira i začepljuje pore. Začepljena pora, Uzrokovana ovom promjenom sebuma, pogodno je okruženje za bakterije da napreduju, umnožavaju se i uzrokuju štetu susjednim stanicama. Vitehac, blachac, masnu kožu i cistične pore rezultat. Upala i infekcija začepljene žlijezde lojnice se pogoršava. Ova nesretna faza obično je poznata kao hormonska akna. Akne se ne javljaju samo tijekom puberteta. Stres također može izazvati neravnotežu hormona koji mogu uzrokovati porast razine testosterona, čak i tijekom odraslih godina. Neki ljudi koriste umjetni testosteron za izgradnju tijela, a tu su i sportaši koji ga također koriste kako bi povećali svoju učinkovitost. Kao rezultat toga, zbunjujući Breakouts kao odrasla osoba AC ne događa. Testosteron je uglavnom odgovoran za akne kod muškaraca i žena. Postoji otežavajuća veza između testosterona i akni koja se pokazala postojanjem brojnih medicinskih studija provedenih diljem svijeta.